Evo vidimo mi borbu, veselo je krenulo, veselije i veselije sve kako idemo ovim borbama koji nam slijedi. U drugom krugu ćemo vidjeti i još 7 borbi, takav ćemo malo raspored napraviti, takav je poruka i glavnog organizatora i njegovog čovjeka koji je prva vjerina što se tiče borbi i sastavljanja. Danila Strukara, da vidimo šta kaže Kike, da približimo malo mikro gledače, jel tako? A neka budu spremni, i za osmu borbu. Osmi par. Ej, ovdje. Edine Pračalića, sa Vlasinja, općina Jajce i čovjek koga sam prvog upoznao što se tiče Korina i koji me je primio u goste, Damir Penga iz Republike Hrvatske sa svojom žujom. Čujte se malo tu blizinu ograve, pazite se! Sjed dole! Sjed dole! Sjed dole, Jarane, pred kamerom! Sjed dole! Može, može, može! Prozoru borbu publiko! I kako Španac gori! Španac gori, gori, gori! Gori, gori! Tako je dobro, dobro, dobro! Ako pobjedi, da ispravljamo. Ome!